U posljednjih skoro mjesec dana u Tuzlanskom kantonu od koronavirusa oboljele su 84 osobe. Uslijed komplikacija primarne bolesti dvije su preminule i jedna je premještena u drugi kanton radi nastavka liječenja, a 57 se do sada oporavilo. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla trenutno se liječe 3 osobe, dok je 21 pozitivna na COVID-19 u kućnoj izolaciji. Kada je riječ o zastupljenosti ovih pozitivnih slučajeva po klasterima, ono što je ostalo aktivno, 5 osoba se veže za klaster centra za srce, 3 osobe za klaster u Srebreniku, 5 osoba za klaster u Sapni, 2 osobe za klaster u Tuzli, 8 osoba za klaster na Urolo klinici, kako smo ga vi nazvali, dakle ono što se veže za uposlenike ove klinike, i za sada nesvrstanih iz Tuzli je još uvijek jedna osoba. Broj pozitivnih aktivnih slučajeva i broj oporavljenih je po prvi put ukršten, što je jedan od dobrih epidemioloških pokazatelja. Iz kantonalnog kriznog štaba kažu da rade prema smjernicama Svjetske zdravstvene organizacije i naredbama Federalnog štaba civilne zaštite. Prema tome, sve osobe koje dolaze u Bosnu i Hercegovinu moraju ići u karantin bez izuzetaka, istakla je Čolić. Tvrdnja da osobe smještene u studentski paviljon 1 iz protesta odbijaju hranu nije tačna. Osobe koje su smještene u karantin studentskog centra odbijaju hranu koja im se dostavlja od strane Emausa, jer kako oni tvrde, ne vjeruju da je ispravna ili šta već u pitanju, ali i po tvrdnjama ljudi iz MUP-a TK koji se nalazi ispred studentskog centra, oni naručuju hranu, dakle dostavu, i u momentu dok su gore bili prisutni i mediji i gospodin Jovanović, od kuće su im donosili hranu. Tako da se ne radi o štrajku glađu, jednostavno oni ne žele da primaju hranu koja im se dostavlja, i to je njihovo pravo. Čolić je pojasnila i zašto osobe smještene u karantin studentskog doma koriste jedno kupatilo, dok je za studente koji su bili u karantinu hotela Tuzla važilo pravilo jedna osoba, jedno kupatilo. Kada su nam dolazili studenti iz Njemačke prije 20 dana, koliko već bilo, pri njihovom transportu vođeno je računa da budu raspoređeni unutar autobusa tako da sjede, da imaju maske, da su zaštićeni, i raspored sjedinja je bio takav da imaju 2 metra ispred, iza, sa strane. Ove osobe koje su stigle ova dva autobusa protekla 2 dana, odnosno prije 2 dana, nisu zadovoljavali takve uslove. U Tuzlanskom kantonu u karantinu je smješteno 318 osoba, što već predstavlja problem civilnoj zaštiti. Nedostatak prostora za smještaj osoba koje ulaze u Bosnu i Hercegovinu trenutno je jedan od velikih problema, zbog čega je kantonalna uprava civilne zaštite uputila poziv svim zainteresovanim pravnim licima s područja Tuzlanskog kantona, a koje raspolažu smještajnim kapacitetima sa minimalno 50 soba i koje imaju vlastito kupatilo i WC, da dostave ponuda o cijeni smještaja po sobi.